Braćo, nema drugog lijeka za odgoj naše djece osim džamije, osim islama, osim namaza. Ukoliko se dijete ne boji uzvišenog gospodara, džaba je babu sve. Ukoliko ne izgradimo kod djeteta da je svjesno uzvišenog gospodara, džaba ti sve. Džaba ti sve škole, džaba ti koliko hoćeš novca. Mnogo je bitnije da izgradiš u djetetu nego da izgradiš za njega. Da izgradiš osobine, da izgradiš vrijednosti, da izgradiš vjeru prije svega, moralnost, a tek onda izgradi za njega, nije problem, gradimo u kući, ostavimo.